3 velike laži u hrvatskoj povijesti. Prva laž, neotkopani grobovi ubijenih Hrvata nakon 1945. godine. Druga laž je Jasenovac. Treća laž su srpski zločini iz Domovinskog rata. Dr. Andrija Hebrang. Pa ću ja samo spomenuti te 3 velike laži u hrvatskoj povijesti koje imaju dalekosežne posljedice. Prva je laž o nevino pobijenim Hrvatima 45. Stotine tisuća neotkopanih grobova. I u 30 godina naše Hrvatske države nije otkopano ni 1% tih grobova. Zašto? Jer bi to bio dokaz genocida. To bi bila istina o hrvatskoj povijesti. I da je ta istina isplivala na površinu, a zaustavile su sve vlade od 90. na ovamo, onda bi mogli iznjedriti ilustraciju. Ilustraciju koja bi počinitelje tih zločina stavila u drugi plan kad se radi o političkom angažmanu. A onda bi nam Hrvatska izgledala danas drugačije nego što izgleda. Druga velika laž, Jasenovac, o kojoj također u našoj udruzi govore brojni stručnjaci i povjesničari, Jasenovac o kojem se ne da također iskopati istina. Sa tom laži o genocidnosti Jasenovca drže se Hrvati pokoreni već desetljećima, generacijama. A nije jednostavnije ništa od toga da se otkopaju svi ti grobovi i da se vidi tko leži u njima. Da li doista leže oni ubijeni od Hrvata do 45. ili leže oni ubijeni od Brozove komunističke partije nakon 45. Zašto ne daju da se to otkopa? O tome govore također i u ovoj knjizi, vidjet ćete, brojni stručnjaci koji se bave tom problematikom. Da ta laž povijesna nije ostala utemeljena kao istina, kao lažna istina, Hrvati bi danas bili ponosni, dostojanstveni narod koji se ne bi sagibao pred svakom optužbom koja dolazi iz Beograda da smo bili genocidni narod. I treća laž koju smo svi proživjeli je Domovinski rat. Do dana današnjega nijedna vlada od srpske agresije na ovamo nije obznanila srpske zločine. Zašto? Jer onda oni ne bi mogli ući u koaliciju. Zato treba lagati o povijesti i zato ju treba falsificirati. Jeste li vidjeli u udžbenicima vaše djece i unučadi, jeste li vidjeli u medijima da su Srbi pobili 7263 civila u Hrvatu? Niste. Evo, svi daju žrtve civila još dok rat traje. Pogledajte u Ukrajini. U Ukrajini je do sad pobijeno 9600 civila, što je prema njihovom broju stanovnika neusporedivo manje nego što su Srbi pobili u Domovinskom ratu u Hrvatskoj. I zato treba tu laž ucementirati i zato ta istina ne može na površinu. Jeste li znali da je počinjena ratna šteta 300 milijardi dolara? Govorimo o međunarodnom kriteriju proračuna dugoročne ratne štete i o tome čitate u ovoj knjizi. I to ne smijete znati, jer Hrvatska mora biti pod okovima, tek onda se s njom može upravljati. I koje su posljedice svih tih laži? Posljedice su ono što imamo. Gledajte statističke podatke Europske unije. Predzadnje mjesto u Europskoj uniji po kupovnoj moći. Koliko god vam maljaju oči sa nekakvim povišicama, one su uvijek manje od inflacije, dakle od poskupljenja. Ali zato prvo mjesto po iseljavanju, ali zato prvo ili drugo mjesto po korupciji, ali zato prvo, drugo ili treće mjesto po nezadovoljstvu građana. To je posljedica i ukorijenjena laž o interpretaciji povijesti koju ne možemo ispraviti dok taj korijen ne osvježimo. I zato mi u ovoj udruzi okupljamo povjesničare, stručnjake, okupljamo svjedoke povijesti, okupljamo sve one koji mogu meritorno tumačiti istinu o hrvatskoj povijesti.